Već mjesecima najenjava priča o dodjeli parkirališta Paščara sindikatu taksista, a koja za posljedicu ima nekoliko sudskih sporova. Naime, bivši prvi čovjek dubrovačkih taksista, danas predstavnik jedne od privatnih tvrtki koja se bavi autotaksi prijevozom, Božo Miletić, putem suda nastoji dokazati kako je ugovor nezakonit i u tome djelomično i uspjeva, bar ako je suditi prema nedavnoj odluci Visokog upravnog suda. No sve je to potaknulo tenzije na relaciji Miletić-Franković. Ranije ovog tjedna Miletić je u Točki gledišta rekao kako gradska uprava pogoduje šačici taksista, nakon čega je gradonačelnik poslao sljedeću reakciju. Dok je bio predsjednik Udruženja obrtnika autotaksi prijevoznika Dubrovnik, upravo je on taj koji je prezentirao ovaj model zakupa parkirališta. Gospodin Miletić je meni kao gradonačelniku i predsjedniku gradskog vijeća Marku Potrebici nudio da se puste njegova 2 do 3 automobila na izvan ulično parkiralište ispod tvrđave Minčeta i da on u tom slučaju neće raditi problem. Gradonačelnikova tvrdnja svakako baca sumnju na Miletićeve poteze i motivaciju vezano za parking Paščaru. Na naše traženje pismeno se očitovao prozivkama. Ne želim polemizirati s gradonačelnikom preko medija o predmetu koji je pred sudom. Gradonačelnik je pozvan i očekujem da će se odazvati na sud u petak 13. studenog, pa tamo može reći sve što ima za reći. Uvijek sam zastupao interese onih koje sam predstavljao i uvijek unutar granica zakona. Upravo zato sam javno upozoravao i to prije donošenja odluke da je ista nezakonita, a nakon njenog donošenja sam pokušao mirnim putem uvjeriti grad Dubrovnik da istu povuče ili promijeni u skladu sa zakonom, a kada moji napori u tome smislu nisu naišli na razumijevanje, pokrenuo sam sudske postupke u kojima je do sada potvrđeno sve na što sam ja upozoravao još i prije donošenja sad već nezakonite odluke. Iz ovih prijepora putem medija nemoguće je ne izvući i političku konotaciju, pogotovo s obzirom na to da su i Franković i Miletić bili sudionici prethodnih ciklusa izbora. Na prijevremenim izborima 2015. Miletić je čak podržavao Frankovića, no dobar odnos nije dugo trajao. Dok je Miletić predstavljao udruženje taksista, prepirke su bile vezane za taksi stajališta i gužve na prometnicama. Kad mi uredimo cijeli promet i omogućimo da sve uredno funkcionira, ponovno jedni te isti, taksisti. Ne misle na građane, ne misle na goste, misle samo na sebe i na svoj prihod. I sada naravno da će večeras 90% taksista ponovno na Facebooku pisati, eno, ponovno nas prozivaju i tako dalje. Gospodo draga, ili ćete se prilagoditi ili vas neće biti. Dakle, ako od 250 taksija samo ih 5 ne valja i 5 radi probleme, to se odražava na svih 250, odnosno 245 preostalih autotaksi prijevoznika. Dakle, što pojedinci rade, oni moraju biti svjesni, moraju biti dovoljno odgovorni da se ponašaju u skladu sa propisima, u skladu sa pravilima. No lani je sukob prešao na osobnu razinu. Ako su nas tužili pripadnici, nekadašnji veliki zagovornici taksija, gospodin Božo Miletić je podigao prijavu protiv zakonitosti odluke koje je grad Dubrovnik donio, iako sam siguran da je ovo bilo prije 2 godine da bi upravo bio on zagovornik tako. Ali evo, novac presudi, nažalost novac je uvijek važniji od bilo čega drugoga, meni je najvažniji obraz, pa ja znam da smo mi postupili onako kako treba. Ma ne znam, ne bi se uopće spuštao na tu razinu komentiranja nečega takvoga. To je tako kako on je, s njim očito nedostaje medijske pozornosti, pa malo eto, kad je dan onako nije baš popunjen sa zbivanjima, onda on koristi i populistički taksi prijevoz kao i obično. Epilog ovog kompliciranog odnosa tek treba dočekati, a svakako će biti zanimljivo vidjeti što će sve isplivati na površinu za nekoliko mjeseci pred lokalne izbore.